Da, baš sam govorio kako ljudi u biomu smatraju Atlas kodove možda suhoparnom temom, ili zapravo možda čak ne ljudi u biomu, nego volonteri koji pohađaju na naše prostorije i dolaze tu, ali drago mi je da ćemo danas utvrditi da Atlas kodovi nisu suhoparni, nisu dosadni, dapače izuzetno su zanimljivi i korisni. Nazvali smo prezentaciju 10 gnijezdi jer ćemo probati reći kako nam Atlas kodovi, odnosno proučavanje gnjezdarica, može pomoći i specifično kako građanska znanost može pomoći u proučavanju gnjezdičnih populacija ptica. Pa krenimo. Htio bih samo naglasiti da je ovo u sklopu projekta Life EBP, o kojemu će biti više riječi na nadolazećem slajdu. Za one koji su bili na prijašnjoj prezentaciji, dakle u sklopu projekta održali smo već dvije prezentacije koje je jedna bila za širu javnost. Neki slajdovi će biti donekle ponovljeni, ovaj je u potpunosti ponovljen, čisto kako bismo ljude koji možda nisu bili na toj prvoj prezentaciji ili nisu popratili projekt do sad upoznali s tim što projekt je i koji je njegov cilj. Zašto na kraju dana uopće držimo ove prezentacije i organiziramo promatranje ptica i prikupljanje tih podataka. Uglavnom, projekt Life EBP je projekt koji ima jedan dosta vrlo širok fokus i jedan dosta težak cilj, a to je povećati kvantitetu i kvalitetu ornitoloških podataka u jugoistočnoj Europi. Možete vidjeti partnerske države u zelenoj boji na karti gore. I jugoistočna Europa je odabrana kao ciljno područje iz više razloga, od kojih su neki ti da su podaci ovdje dosta rijetki i nedostupni. Možete vidjeti na ovim kartama desno, naime crvenije regije su one s više podataka ili s više potpunih lista, a o tome što su potpune liste ćete čuti za koju minutu. Dok je jugoistočna Europa ili siva, dakle bez podataka uopće, ili poput Hrvatske, na primjer, je uključena u te mreže općenito dijeljenja i prikupljanja podataka u Europi, međutim doprinosi jako malo podataka. Općenito, u jugoistočnoj Europi, ako ju definiramo ovako kako smo definirali partnerskim državama, živi otprilike 9% populacije Europe, međutim, to područje doprinosi samo 1,4% svih ornitoloških podataka koji se u Europi skupljaju. Dakle, to je nesrazmjerno malo. I upravo zato je Life EBP za cilj ima da se poveća taj broj podataka i da se poveća njihova kvaliteta, odnosno da se kroz građansku znanost skupljaju potpune liste. Sad, kako se to sve radi? Pomoću aplikacije Naturalist. To je inače službena aplikacija projekta i većina podataka, odnosno svi podaci koji se skupljaju na terenu unutar ovog projekta skupljaju se putem te aplikacije. Dostupna je i za Android i za iOS. I ovdje se može unositi podatke direktno na terenu ili kasnije, čak i neke podatke koji su skupljeni prije, 20 godina. Ta aplikacija je dio mreže europskih portala za ornitološke podatke. To u prijevodu znači da u Europi različite države koriste različite portale i aplikacije kako bi prikupile podatke. Međutim, Eurobird portal ima za cilj stvoriti i održavati jedan hub, odnosno jedan portal svih tih podataka unutar cijele Europe. Oni koji su bili na prijašnjoj prezentaciji će se možda sjetiti da je Eurobird portal i zaslužan za vizualizaciju svih tih podataka, bilo da se radi o fenološkim podacima, bilo da se radi čak i o podacima mogućnosti epidemije ptičje gripe. To su sve javno dostupni podaci koji su vizualizirani na karti Europe, mogu se naći online, zahvaljujući toj mreži portala, mreži volontera, odnosno građana znanstvenika koji doprinose konstantno s podacima. Čisto kao zanimljivu činjenicu mogu navesti da su kolege iz Njemačke neki dan proslavile 100 milijunti podataka koji su primili na svom portalu, što znači da od kad su ga pokrenuli prije 10 godina, ako se ne varam, primaju nekih 20.000 podataka dnevno. Kakvi su podaci za Hrvatsku? Pa puno drugčije od toga. I to je razlog zašto držimo ove prezentacije, zašto pokušamo popularizirati cijelu tu priču. Upravo zahvaljujući naporima svih ljudi koji su se uključili u ovaj projekt od drugog mjeseca, odnosno prvog mjeseca kad smo imali prvu prezentaciju, smo u tom vremenu prikupili preko 10.000 podataka, od čega je jedno 45% bili podaci unutar potpunih lista. Ja ću se tu i tamo kroz današnju prezentaciju osvrnuti na te podatke koje su ljudi skupili do sad. Imajte na umu da ću najčešće govoriti o tom tromjesečnom periodu između veljače i svibnja, odnosno drugog i petog mjeseca ove godine, zato što smo s prvim drugim krenuli u prvi, pod navodnike,
izazov prikupljanja podataka, gdje smo u Zagrebu, ali i šire, svako može sudjelovati u bilo kojem trenutku, naročito na tim vikendima kad imamo izazove. U Zagrebu je to bilo popraćeno i sa promatranjem ptica, gdje je naglasak bio na skupljanju potpornih lista, a drugi izazov prikupljanja podataka bit će ovaj vikend, također popraćen s promatranjem ptica u Zagrebu, ali također dostupan za bilo koga ko se želi uključiti bilo gdje u Hrvatskoj, a i u partnerskim državama samoga projekta. Dakle, svi simultano skupljaju podatke s najvećim fokusom na tim vikend akcijama koje imamo uskoro. Sad, jako puno pričamo o tome što je potpuna lista, o tome kako je jako lijepo da imamo čak 45% podataka unutar potpunih lista. Osvrnut ću se na činjenicu da je to što smo skupili 10.000 podataka u 3 mjeseca, možda se čini malo uspjelih s njemačkih 100 milijuna, ali to je jako puno za naše standarde u Hrvatskoj trenutačno. Već s tih 10.000 onda tih 3 mjeseca šišamo neke godine kompletno. Dakle, neke godine su bile toliko slabe što se tiče skupljanja podataka da ih je u tih 3 mjeseca zapravo već prošlo i to debelo. A po ovim trendu proći će i sve godine do sad i ja sam od uvjerenja da do kraja 2025. neće biti niti jedna godina koja je bila bolja za podatke od ove u Hrvatskoj. Sad da se vratim na potpune liste. Dakle, puno puta ću spominjati taj termin, zapravo je vrlo jednostavan, to je lista svih vrsta ptica koje je promatrač uspio prepoznati na danom mjestu u dano vrijeme. Nešto sa ovako jednostavnom definicijom nailazi na dosta konfuzije, nerazumijevanja i pitanja koje ljudi imaju, primarno zato što ljudi najčešće misle da rade nešto krivo. Upravo zato sam ispomenuo ponovno što je i proći ćemo još jednom što čini potpunu listu potpunom, a što ju čini nepotpunom, baš zato da na kraju ovog predavanja nadam se svi imaju konkretan dojam od toga što potpuna lista je. Ona je ograničena po lokaciji i staništu, mi preporučamo da se grubo ograniči na kilometar kvadratni, ali ne morate slijediti i naravno da ne znate u glavi točno koliko kvadratnih metara ili kilometara ste prošli. Radi se samo o tome da je najbolje imati lokalizirane liste, da se ne mijenja stanište između samih lista. One su također ograničenog trajanja. Preporučamo započeti neke 30 minuta za one koji su možda već duže u ptičarenju, sat vremena ili više. Opet, to nisu neke čvrste granice. Može ispod 30 minuta, može i iznad sat vremena. Ovo su samo preporuke kako bi neki fokus promatrača tijekom bilježenja, jer ipak morate zabilježiti svaku vrstu ptice koju ste vidjeli, bio na razini. Dakle, tu onda kasnije spominjem potpuno pažnju promatrača i naravno ne postoji minimalan broj vrsta na listi. Tu je preko 20 ljudi koji slušao predavanje, netko poput mene će imati vrlo kratke liste, jer usprkos tome što radi u biomu ne zna identificirati sve ptice, dok netko ko je volonter i koji jednostavno voli prirodu će imati puno duže liste od mene za isti prostor, dakle za isto područje, upravo zato što se razlikujemo po vještini. To nije nikakav problem i dapače podržavamo sve liste i sve liste koje su rađene sa potpunom pažnjom i koje su upisivane, sve vrste koje su primijećene, odnosno koje su identificirane, se smatraju potpunima. Sad, što nije potpuna lista? Jer jako puno pitanja se zapravo svodi na to što potpuna lista nije. Vrlo kratko i jasno, ako vidite vrstu koju ne upišete, vaša lista jednostavno nije potpuna. Dakle, cilj je da imamo pregled svih vrsta koje su na nekom području dostupne. Karizmatične vrste su vrlo često uzrok unošenja sporadičnih podataka. Neka vrsta se vidi prvi put u sezoni, prvi put u godini, prvi put u nečijem životu i onda se ona zabilježi kao jedan točkasti podatak. Točkasti podaci nisu problem sam po sebi, ali ne mogu se ili se mogu puno teže koristiti u statističkim obradama podataka do kojih ćemo doći u kasnijem dijelu prezentacije i modeliranje, vizualizacija ili čak zaključivanje stvari, bilo da je riječ o knježenju, bilo da je riječ o rasprostranjenosti neke ptice, puno teže iz tih sporadičnih podataka nego što je iz potpunih lista, a objasnit ćemo uskoro i zašto. Budući da se radi o listi svih vrsta ptica na nekom području, svih identificiranih vrsta ptica na nekom području, potpuna lista nije lista svih vrsta koje se mogu naći. Znači, vi ćete izaći na teren i možda nećete zabilježiti svaku, zato što su neke vrste kriptične ili zato što ste došli u krivo doba dana ili krivu sezonu za neku vrstu koju biste možda mogli naći tu. Nikako nije dobro pretpostavljati koje bi vrste bile ondje i nadopunjavati listu sa stvarima koje niste vidjeli. Ovdje sam ponovno stavio jedan primjer iz prijašnje prezentacije za jedan australski rad koji su radili s potpunim listama, gdje su imali ove dvije vrste za koje su analizirali liste na njihovim arealima i vidjeli su da je kemijska prepelica prisutna na samo jedna od svake 1200 liste
Iako je to česta, mislim neugrožena vrsta koja je zapravo samo kritična, teško se uoči. S druge strane, riđi jastreb koji je ugrožena vrsta i vrsta koja se naglo smanjuje areal je također prisutna jako rijetko, jednom od 1400 lista, ali iz potpunosti drugih razloga. Sad dolazimo do mog najdražeg dijela, a to je prezentacija svih podataka, odnosno prezentacija nekih od podataka koji su skupljeni u prošla 3 mjeseca. Dakle, kroz veljaču i svibanj, ovo su neke od rijetkih ptica koje sam mislio da će biti zanimljivo istaknuti. Rijetke naravno za ovo što smo mi skupili do sada. Imamo 220 lista skupljenih u 3 mjeseca i u tih 220 crvenu ključidru, sivog sokola i pčelaricu ljudi su zabilježeni na samo jedinoj od tih 220 lista. Naravno, ne mora se raditi o istoj listi. Sad, zašto je to tako? Ostaje malo spekulirati. Crvene ključidre su odnedavno tek ovdje ponovno. Vezane su specifično za vodena staništa. Možda su to staništa koje ljudi koji koriste naturalisti sudjeluju u projektu rijeđe posjećuju. Sivi sokol je nešto što smo Dominik i ja baš razgovarali prije početka organizacije, da ne možemo dati točan razlog zašto je prisutan na samo jednoj od 220 lista, da pače Dominik mi je potvrdio da imamo i gnježenje te ptice u gradu Zagrebu, a u gradu Zagrebu imamo jako puno podataka i opet nekako sivi sokol nije prisutan tu. Možda je slabije prepoznatljiv, možda općenito ljudi ne mogu prepoznati sokolovku iz daljine u letu, pa ju ne žele ni unositi, što je u potpunosti u redu, ali eto, jedna zanimljivost i da pače, ako neko ima ideju zašto je to moglo biti tako, ok, na primjer da su podaci skriveni. Ako su podaci uneseni i skriveni, ja bi ih svejedno mogao analizirati i vidjeti. Tako da ima puno skrivenih sivih sokola u Hrvatskoj, svejedno bi se vidjeli u mojoj analizi, odnosno u količini lista na koje su prisutni. I pčelarica koja je također dosta prepoznatljiva vrsta, također ima nekoliko od Zagreba, na primjer, ali njeno gnježenje tek započne isto koliko crvenog ključidre. Tako da također imamo samo jednu pčelaricu. Ovo su neke rijetke vrste, kasnije ćemo vidjeti neke od jako čestih vrsta koje smo skupili u 3 mjeseca. Sad, kao što sam već rekao, populna lista nikad neće biti svaka vrsta koja je dostupna tamo ili svaka vrsta, nekakva apsolutna lista vrsta za to područje, neki cenzus. Ona nikad neće izgledati ovako. Recimo da ste uzeli nekako fiktivno područje i 7 puta izašli na teren kroz mjesec. Nikad nećete, skoro nikad nećete imati ovakve rezultate. Da se svaka od vrsta koje su tamo dostupne zabilježili baš svaki put. Puno će to izgledati ovako. I to je zapravo jedan od najboljih dijelova populnih lista, taj što pružaju uvid u stope opažanja. Recimo, lastavica je ovdje opažena svaki puta, 100% puta, 100%, dok je pupova zabilježen 57%. Ovo je naravno osvjemišljeni podaci, ali te varijacije su jako korisne kod analize rasprostranjenosti, kod analize nekih areala ptica i kasnije njihovog modeliranja. Vidjet ćemo kako je zašto. Još jedna od prednosti populnih lista je to što nam daju prostorni kontekst opažanja vrste. Također naglašavam, ovo su izmišljeni podaci, izmišljeni primjer, ali jednako tako se mogu izvući i pravi primjeri iz nekih većih setova podataka. Recimo da je istražitelj rusog svaška koji je proglašen pticom godine, za one koji nisu znali, i da vas zanima gdje on obitava. Recimo da ste skupili opažanja koja su dio potpunih lista. I sad znate gdje njega ima. Međutim, ako želite napraviti nekakav model njegove distribucije, ako želite pretpostaviti ili preporučiti možda koja područja su bitna za ovu vrstu, ne možete se koristiti samo opažanjem, jer jednako tako znamo gdje ga ima, ali ne znamo gdje ga nema. Sad, da uzmemo 3 neke lokacije, odnosno 3 neke kvadranta, jedan koji je očito populiran sa ruskim svačkom i 2 koja nisu. Kako možemo biti sigurni da u tim kvadrantima ruskog svačka nema? Pa morali bismo pogledati kad su vrste ovdje bilježene, a ruski svačak nije zabilježen na njima. I tu su nam opet populne liste jako važne, zato što ako pogledamo liste bez opažanja za neku vrstu, recimo na donjem kvadrantu možemo biti sigurni da poprilično sigurni da ruskog svačka nema na tom području, iz razloga što imamo 10-ak lista i nikad nije ova vrsta zabilježena. Dok na samom sjevernom kvadrantu ne možemo biti toliko sigurni jer tu ni nemamo lista. I to je neko područje koje onda opet interesantno za istraživanje i interesantno za daljnji razvoj istraživanja ove vrste na tom području.
Osim toga, potpune liste nam govore i o naporu uloženom u istraživanje neke vrste. Znamo koliko puta je viđena i znamo koliko lista je ukupno napravljeno. E sad, ako se fokusirate samo na ovu svjetljenu narančastu i sivu boju grafa, možete vidjeti kako ona pretpostavlja fenologiju lastavice. Dakle, broj opažanja naglo raste kako dolaze proljeće i onda ima opet nekakav vrh kasnije na jesen i onda nestaju dok ih nema na našim prostorima. Međutim, ako pogledate sivu liniju, vidjet ćete da je to zapravo fenologija ptičara, odnosno ljudi koji ove vrste promatraju. Zato što kako imamo više promatrača, imamo više ljudi na terenu, imat ćemo naravno i više bilježenja ove vrste. A tamno narančasta linija zapravo je bila prava, odnosno fenologija koju možemo dobiti s potpunih lista je bila prava u ovom slučaju tamno narančaste linije, gdje mi mjerimo stopu opažanja. Zapravo koliko puta smo je opazili i koliko ukupno lista je napravljeno na tom području u to vrijeme u koje je lastavica ondje obitavala. I tu možemo vidjeti kako ono korigira donekle taj broj opažanja, jer možemo vidjeti da je stopa ostaje visoka čak i kad napor i ukupan broj pada, što znači da s manjim naporima manja lista, ali lastavice su i dalje tu i bilježe se s nekim jednakim postupkom kao što su se bilježile i ranije. E sad, atlas kodovi. O čemu smo i krenuli zapravo pričati sa ulaskom u ovu prezentaciju. Atlas kodovi su vrlo kratko i vrlo jasno sistem bilježenja gnježenja ptica, odnosno mogućeg, vjerojatnog ili potvrđenog gnježenja ptica. Atlas kodovi variraju od izvora do izvora. Ja sam ovdje naveo ovih 16. Unutar naturalista se također može odabrati zapravo više manje točno ovih 16. Zašto više manje? Zato što svaka država naravno koristi svoj jezik za te kodove i postoje varijacije u prijevodima, varijacije u broju kodova. Naturalist vam nudi da odaberete koji sustav kodova se može koristiti. Ovaj sustav sa 16 kodova je sustav koji koristi EBCC, odnosno European Bird Census Council, zapravo krovna organizacija za cenzus i proučavanje distribucije ptica u Europi. A samim time koristi ga i biom u sklopu naturalista i u sklopu ovog projekta. E sad, zašto se to zovu Atlas kodovi? Zato što se radi o jednom projektu koji, doduše, sad je završio i produkt mu je ova knjiga. Dakle, radi se o zajedničkom naporu različitih europskih zemalja, radi se o nekih 40 i kusur, 47 ako se ne varam zemalja, koje su zajedničkim snagama bilježile, naravno, na potpun način podatke o pticama i zapravo kao krajnji produkt toga imamo ovu knjigu, a postoji i web stranica koju ću vam preporučiti kasnije, putem koje se mogu pogledati na skali od 50 km za sve gnjezdiće vrste ptica u Europi se mogu pogledati potvrđena ili moguća gnježenja bilo za Hrvatsku, bilo za ostatak Europe. Evo ovdje sam naveo našu drugu najčešće zabilježenu pticu ova zadnje 3 mjeseca, to je kos. Ako se ne varam, radi se o 317 opažanja ove vrste. Naravno, ova mapa ovdje je napravljena ne s našim podacima, nego s podacima iz Breeding Bird Atlasa. Ovi najtamniji dijelovi su potvrđeno gnježenje, a što svjetliji dijelovi je manja vjerojatnost gnježenja kosa na tom području. Ovo je čisto da vam pokažem na koji način se ti podaci mogu koristiti. Slobodni ste skidati karte s njihove stranice, dovoljno je samo upisati EBA2 ili Breeding Bird Atlas 2 na internet da bi došla njihova stranica. Vrlo je jednostavno, moguće je pretraživati vrste po engleskom nazivu ili po latinskom nazivu i iskoristit ćemo njihove grafikone još par puta unutar prezentacije. Vratit ću se samo na kratko na same kodove, neću prolaziti svih 16 prezentaciju, mislim da to nema smisla. Osvrnut ću se na one koje su ljudi često bilježili u zadnje 3 mjeseca i na one koji su nam korisni da bismo zaključili neke stvari kad proučavamo ptice, pogotovo kad proučavamo ptice sa podacima koje već imamo prikupljene za Hrvatsku. Ali mislim da je kategoriziranje mogućeg gnježenja, vjerojatno gnježenja, potvrđenog gnježenja poprilično jasno. Dakle, od 10 do 16 su najsigurniji podaci, od 3 do 9 manje sigurni, od 1 do 2 najmanje sigurni. Jedna zanimljivost je da je taj prvi atlas kod vrsta opažena tijekom gnježenja na prikladnom staništu za gnježenje. Dakle, sve što treba je vidjeti pticu, biti u pravom dobu godine i označiti taj broj 1 ako ne odgovara niti jednom od drugih atlas kodova. Dakle, to je neki najopćenitiji atlas kod. U zadnje 3 mjeseca u Republici Hrvatskoj, barem što smo mi izgubili podatke, zabilježeno na 0 puta.
Mislim da je jednostavno preopćeniti da ga ljudi možda zbog toga ne koriste. Imam pitanje. Možda imam odgovor. Pitanje, nisam sad siguran na pamet, kad sam koristio mobilnu aplikaciju za Fauna HR, jel? Tamo negdje u izbornicima ima izbor nekoliko različitih, čini mi se, standarda tih atlas kodova. Jesam li ja to nešto... možda ja imam... Koji je pravi? Da nije slučajno da ja koristim kriv, jer ja unosim te kodove. Super pitanje. Krivog nema, ali u isto vrijeme, evo, upravo sad teče konverzacija, dakle, kolegica i ja smo unutar bioma odgovorni za Naturalist, za Faunu HR i slično. Trenutačno od te mreže europskih portala koje sam spomenuo, traje diskusija u obliku užurbanog slanja pasivno-agresivnih mailova glede standardizacije tih atlas kodova. Izgledno je da će se koristiti atlas kodovi EBCC-a, dakle ovih 16 koje sam prikazao ranije. Oni su meni unutar aplikacije bili automatski odabrani po defaultu, ali ako bi se htjeli provjeriti, uvijek možete otići ponovno, mislim da se postavke zovu preferencije ili nešto slično tako, ondje će biti prilika da se odaberu atlas kodovi i ja bih svakako preporučio da se koriste 16 kodova koje pokriva EBCC. Hvala, budem. Što se tiče zvuka, čini mi se da me ostali dalje čuju. Tako da mislim da je... ok. Hvala. Uglavnom, prikazat ću još nekoliko vrsta kako možemo doći do njihovih podataka preko njihove stranice. Siva vrana je inače broj 1 zabilježena vrsta u zadnjih 3 mjeseca u Hrvatskoj. Mi smo je zabilježili do 334 opažanja, a kako to izgleda kad se to sve stavi na kartu, žao mi je nadam se da se vidi bolje na vašim ekranima, ovdje se vidi poprilično loše. Siva vrana praktički gnijezdi se svuda. U Hrvatskoj postoje neka područja za koje je gnježenje pretpostavljeno, a ne potvrđeno, ali više manje je posvuda. Znamo da je to vrsta koja također često ulazi u konflikte s ljudima. Gača, s druge strane, koje su ljudi bilježili samo 27 puta, znači puno manje u zadnje 3 mjeseca, također ima i takozvane neke rupe u Hrvatskoj u kojima ga jednostavno ne možemo naći, dok na nekim područjima nije sigurno njegovo gnježenje, a u području Zagreba i šire okolice gnježenje je potvrđeno, kao što se možemo uvjeriti vrlo često putujući Zagrebu. Da se vratimo na crvenu klinu čigru, jednu od vrlo rijetko obilježenih vrsta u zadnje 3 mjeseca, možemo vidjeti kako je njena realna gnježenja u Hrvatskoj puno ograničeniji nego ove druge dvije vrste. Naravno, radi se o skroz drugim vrstama, radi se o skroz drugim potrebama unutar staništa i slično, tako da nije bilo ni za očekivati da će stvari izgledati drugčije. sad, zadnja prezentacija nije bila to interaktivna, pa sam htio da ova barem malo bude. Znači, ovo je žličarka, poprilično upečatljiva vrsta. Ona je gnjezdarica, preletnica i zimovalica u Hrvatskoj i gnjezdi se kolonijom. Ovdje imamo kartu Hrvatske sa 405 opažanja u periodu od 83. do 25. Vidi se jasno da nema 405 točaka na karti, to je zato što su točke vrlo lokalizirane i ovdje gdje se crvena boja čini dublja, gdje se točke čini delje, su zapravo samo preklopljene točke opažanja. Sad, pitanje, možete razmisliti do kraja prezentacije, na kraju imamo i odgovor. Znači li to da možemo naći žličišku da se gnjezdi u Hrvatskoj uopće? Da, vjerojatno ako kažemo da je gnjezdarica, ali kako možemo biti sigurni gdje se ona gnjezdi? Imamo poprilično puno, pod navodnike, puno za naše standarde podataka. Gnjezdi li se ona na krajnjem jugu, u Istri, vidjet ćemo na kraju. Eto, razmislite. Ili recite odmah ako mislite da znate odgovor. Ako ga znate naprijed, možda ga nemojte sam pokvariti. Sad, htio sam još obratiti pozornost na ove česte vrste koje su ljudi skupljali, čisto zato da pokažem kako, usprkos tome što imamo samo 4.500 potpunih podataka i samo 300 opažanja kosa, mi već s tim podacima možemo
neke sitne stvari zaključuju o tome, ne samo kako se, gdje obitavaju te ptice, gdje se gnjezde, a i o tome naravno gdje imamo najviše bilježenja, jer možete vidjeti na ovim točkama, ovo su sve točke kosa koje imamo u Hrvatskoj, nazad zadnje 3 mjeseca, možete vidjeti kako urbane sredine, recimo Zagreb i Rijeka, su jako pokrivene, dok su druge sredine puno manje pokrivene. Imamo 3 atlas koda vrlo često obilježena za kosa. Dakle, 79 ukupno opažanja s kodom, ova 3 su česta. Prvi je teritorijalno ponašanje, uključujući pjevajuće mužeke. U prijevodu, ako čujete tijekom gnježenja pjevajuću pticu, odnosno mužeka, možete zabilježiti ovaj kod. I možemo vidjeti kako se po ovoj karti kosovi pjevaju na ovim specifičnim područjima. Opet Zagreb, Rijeka, sjever Hrvatske, imamo jako puno opažanja su opet dosta česti što se tiče ovog koda. S druge strane, ako gledamo kod broj 3, dakle par opažanja na pregledno stanište za gnježenje, tijekom sezone gnježenja koja nije na ovoj slici, dakle ovdje očito zima, ali ovo je najljepša slika koju sam mogla naći para, tako da oprostit ćete mi. U toj ružičastoj boji možete vidjeti kako opet imamo praktički na istim mjestima, ali možete vidjeti kako neke druge točke također mijenjaju boju, što znači da na tim područjima već možemo pretpostaviti kako se radi o parenju, odnosno o gnježenju, dok na drugim područjima, ovim svim crvenim dijelovima, ne možemo sa sigurnošću pretpostaviti kako se radi o gnježenju ove ptice. Vidjeli smo ono kako je atlasa, znamo da se radi o jako puno gnježenja kosa, zapravo svugdje u Hrvatskoj, ali kad bismo išli samo iz naših podataka, zbog toga što nemamo podatke uparene sa atlas kodovima, ne možemo biti sigurni u te stvari. I zadnji, teritorijalno ponašanje koje je opaženo razliku od 8 dana ili tjedan dana, opet variraju kodovi odnosno o tome. Dosta rijetko bilježen kod, ali naravno kako se primičemo u višim brojevima, sve smo sigurniji zapravo odnosno dolazimo u kategoriju veće sigurnosti nego što bi bio kod broj 2. Za goluba klinjaša također imamo jedan lijepi broj opažanja koji se može vizualizirati, dakle 39 opažanja ima kod, on je bilježen gotovo isključivo u kontinentalnoj Hrvatskoj, opet Zagreb, očito jedan hotspot za bilježenje ptica općenito, pa tako nalazimo puno klinjaša također tamo. Opet 3 ista koda kao i golub, odmah ću ih izvrtiti. Koji nam opet mogu donekle pomoć u zaključivanju gdje bi ova ptica mogla gnjezditi. Naravno, ako zoomiramo, ako uključimo satelitsku snimku ili nešto, ponovno možemo govoriti o specifičnim staništima u kojima su opažanja zabilježena, budući da se radi o potpunim opažanjima, imamo jedan dobar podatak s kojim možemo ići dalje i na temelju kojeg možemo zaključivati o gnježenju ove vrste, ali naravno, prije bilo kako zaključivanja treba će nam još puno opažanja. Međutim, ova 2 slajda su tu kako bi pokazala kako već sad možemo to vizualizirati, staviti na nekakav graf ili kartu, čisto kao kao jedna mala zahvala za sve ljude koji su unijeli tih 10.000 opažanja, 4.500 unutar lista. Sad, na kraju same prezentacije, gdje se žrčake zapravo gnjezde? Pa, prije svega, ovo je karta Hrvatske sa onim opažanjima koje ste vidjeli malo prije. Međutim, ovo su sva opažanja u Hrvatskoj koja imaju atlas kod unesen. Dakle, tu bismo već mogli govoriti o pretpostavljanju ili, ovisno o kodu, potvrđivanju gnježenja u Hrvatskoj. Međutim, radi se o 39 samo opažanja, 33 opažanja, pa imaju atlas kod, što da kako nije dovoljno da možemo sa sigurnošću reći gdje bi se ove ptice mogli gnijezditi, tim više ako znamo da se one gnijezde kolonijalno. I na kraju dolazimo do ovoga. To je iz samog atlasa, dakle na 50x50 mreži, dolazimo do toga da se one gnijezde isključivo na istoku, zapravo u panonskom području Hrvatske. Iako, ako se sjetite, bile su prisutne i uz obalu, i na samom jugu, i slično. O gnježenju možemo govoriti zahvaljujući atlas kodovima i možemo govoriti o gnježenju isključivo na samom istoku države. I s njim bih zaključio ovu prezentaciju. Hvala vam puno na pozornosti i na slušanju. I naravno, za bilo kakve pitanje stojim na raspolaganju. Nemam ideju zašto možda
nema toliko kodova za neke vrste. To obično ako nema koda, ljudi ne koriste uopće kodove. Kao da taj kod jedan možda ga nema toliko jer ljudi ne koriste. Ma sigurno. Općenito kodove. Sigurno. Mislim, Naturalis odmah nudi kodove kad je ovisno o datumu, ovisno o vrsti. Recimo za vranu ne nudi, meni osobno za sad nikad nije nudio za vranu kodove. Treba ići unutar opažanja i onda ga unijeti. Dok će recimo za sjenicu koju ću unijeti dan danas, će mi odmah dati listu kodova. Meni je jednostavno čudilo da niko nije zabilježio tu jedinicu. Evo, bilo mi je stvarno čudno, kažem, 4.500 opažanja, niti jedan atlas kod broj 1. Čak je bilo atlas kodova broj 8, koji su vezani uz goli trbuh koji je prilagodba za gnježenje, koji se najčešće mogu vidjeti iz ruke, što ne znam tko i kako je zabilježio, ali eto bilo ih je, možda i greškom, ali jedinice niti. Eto, tako da... Možda, kao sad što treba biti na dobrom staništu dobro dio godina i onda ljudi su sigurni kao da li je to dobro stanište za baš tu pojedinu vrstu, da li je to dobar dio godine da se ta vrsta gnjezi, jer kao ne znaju općenito ekologiju te ptice. Ja mislim da bi to moglo biti odgovor na veliku većinu zapravo neunošenja te jedinice. Ja znam da je to razlog što ju ja ne nosim, upravo iz nesigurnosti. Znači, hoću li krivo sad? Zapravo najopćenitiji kod, trebalo bi ga biti najviše, ali eto. Jako je zanimljivo sve što ispliva iz tih podataka, također sam i Simi Sokolom isto. Evo jedno pitanje opet mene. Sad kad sam pokazao ove atlas kodove, sjetio sam se da sam zaboravio, znači bilježio sam ove vivke i stavljao sam kod, ne znam sad, 3, 4 možda, 3 vjerojatno. A mogao sam zapravo staviti skretanje pažnje, ne znam koji je to kod po redu, 6 ili... Aha, mogu vratiti, da. Ma zapravo ne treba, sve ok, nego... Da se ja Jer je to možda da ispravim, jel kasno, jer možemo uvijek ispraviti preko online, jel tako? Da li to ima smisla ispravljanje nakon nekog vremena? Možete ispraviti, ima smisla. Podaci se šalju, ja mislim, instantno. Unutar cijelog tog toka podataka u Europi samo se šalju podaci, ali oni su dostupni naravno na upit, tako da nije da je sad to nekakva greška. Dapače, sama činjenica se mogu ispraviti, znači da se onda opet pošalje i ispravljanje. Da, vjerujem da sam, evo, kod 10 sam vjerojatno trebao staviti, ali nisam se sjetio. Mislim, u svako istraživanje ili u svako korištenje ovih podataka koji su volonteri ili građani znanstvenici unijeli, uvijek je tu naravno i jedno razumijevanje toga da se radi o ljudima koji vrlo često nisu profesionalno obučeni u promatranju ptica ili ne rade to full time, tako da se tu apsolutno tolerira i očekuje i koja greška, nije nikakav problem. Ali je bolje da staviš niži broj nego viši broj, možda ne znam... Svi o vlastitoj sigurnosti, da. Mislim, ovi od 10 nadalje su dosta egzaktni, pogotovo, ne znam, gnjezda ili odrasli koji nose hranu, ili odrasli koji grade gnjezda i slično. Mislim, tako da, ako se to ne vidi, ne bi se trebalo pretpostavljati za te kodove. Onda je bolje unijeti niže. Ali, mislim, kao što se pokazuje s žličarkom, postoje i stanoviti problemi cijeli pristupa s kodovima. Negdje prije sam slušao jednu prezentaciju čovjeka za Latviju i radio o crnim rodama, gdje je zapravo pokazao kako kad bi se korigirao atlas, imali bi jednu jedinu točkicu koju ste vidjeli na karti za Latviju, jer su samo tamo sigurni da je viđena crna roda da se gnjezdi, dok su često viđene u preletu, a mogu preletiti 200-300 km dnevno. I to ako unesemo atlas kod 1, na primjer, jer je viđeno u dobro vrijeme, na staništu, iznad staništa, ne govori previše. I na kraju dovodi do toga da ima više točaka unutar države nego što bi zapravo vjerojatno bilo točno. Tako da postoje kritike cijelog ovog sustava. I htio sam samo, ne znam se ubacio nekom reći pitanje, vjerojatno ne, ali htio sam samo naglasiti, spomenuo sam kako super informacije isplivaju iz obrade ovih podataka. Nama je, meni, kolegama je bio ideja da napravimo jedan mali izvještaj o zadnje 3 mjeseca koji je u izradi. Nadam se da će do kraja 5. mjeseca biti gotov, koji bi se poslao onda svima koji su bili uključeni u ovaj projekt i svima koji će biti ponovno uključeni, kažem opet, sad u 5. mjesecu imamo tu akciju prikupljanja podataka. Ti podaci će se slati onda ljudima koji su iskupljali i sa objašnjenjima
toga što je dostupno i što je na njima. Jedan od tih jako zanimljivih podataka meni je bio da su nedjelja i subota su očito najbolji dani za prikupljanje podataka, tada ih imamo najviše. Ali kad pogledamo nekakav prosjek, što me začudilo da je petak loš, petak je duplo gori u prosjeku od subote i nedjelje za skupljanje podataka, što samo pokazuje da ljudi koji se bave ornitologijom imaju bogate društvene živote i vikende posvećuju cijelosti pričarenju, dok petak nakon posla, nakon škole ili bilo čega posvećuju to svojim društvenim životima. Ja mislim da to govori puno o ornitološkoj zajednici u Hrvatskoj. I sati u danu najbolji za prikupljanje podataka su između 6 i 9 ujutro, tako da ne samo da su ptičari vrijedni, imaju bogate živote, oni se i rano ustaju zbog marljivosti i ljubavi prema prirodi. Eto. Biće još ovakvih super zanimljivih, super korisnih podataka. Eto. Da se dogodi neka situacija da bude neka rijetka vrsta na jednoj lokaciji, onda svi se sjate na tu jednu lokaciju, onda iskoriste tu priliku da to napišu u Naturalist. Jel bi to dosta poremetilo podatke koje imaš o toj vrsti? Ne bi, zato što kad bi se išlo u neko modeliranje, neku statističku obradu, uvijek bi se izuzeli podaci koji su duplikati ili podaci koji su zapravo koji potvrđuju konstantno bivanje te nekog pčelavog ibisa, nečega tako da to se uzima u obzir. To su mi ljudi pitali na zadnjem prikupljanju podataka. Ako sad mi svi unosimo, nije li to problem za sam sustav? Nemamo li zapravo duple podatke? U jednu ruku da imamo, ali u drugu ruku ti podaci se lako mogu isključiti ako se smatraju duplikati. Da, hoće za ali ne znam, kad je bila neka, šta je bilo, tipa zlatna utva je bila na blatu i onda kroz više dana, pa nije bio samo jedan dan da si dobio 50 nalaza, što god je bilo onak, ne znam koliko ona tamo dugo bila, ali onak bude neki duži period, mislim, nije sad bila 3 mjeseca tamo, ali dobro, to možeš onda izuzeti ako je to neki određeni period, ako je samo ta jedna lokacija, to se... Mogu, ali u slučaju kad bi ljudi bilježili potpune liste, svaki put kad idu zlatnu utvu bilježe, to je bilo fantastično, jer bi to značilo da imamo potpune liste za neki vremenski period na istom području. I dobio sam čak i pitanje bio, je li problem ako se potpune liste uvijek rade na istom području? Apsolutno ne. To je super, jer onda dobiješ zapravo super pregled toga. Tako da rijetke vrste, ako su unešene u potpune liste, mogu biti super motivator za neke konkretne podatke. Imamo neko pitanje četu? Da, kako si bilježi svadbeni let grivnjaša kad lupi krilima? Mislim da bi to bio broj 5, udvaranje i parenje. Da, to bi vjerojatno udvaranje i parenje. Čak, mislim, tu bi se moglo staviti 4 teritorijalno ponašanje, jer oni isto to neće raditi, ako na tom teritoriju baš neće zagnjezditi. Tako da, i 4 i 5 tu igraju sasvim ok ulogu. Dobro, 4, dakle moraš imati neke podatke u zadnjih 8 dana da to zabilježiš ili? Da, 4 je rezervirana za to ako se i više puta posjeti to područje s nekim vremenskim razmakom i vidio isto ponašanje. 4 je izrazito malo što se toga tiče. Da, a ti da sam ja sad prvi put negdje i vidim taj svadbeni let, ja te stavim 2 jer je to kao to što je teritorijalno ponašanje. Mislim, ima tu dosta interpretacije. Da, neki čun je 2, neki čun je 5. Da. Pa i je, ali zato to jesu pretpostavke mogućeg ili vjerojatnog nježenja, dok potvrđeno nježenje je zasebna kategorija. Tako da nisu to takvi veliki problemi. Sam atlas i je napravljen na način da su uzeti podaci, ali onda su i eksperti koji su bili uključeni u stvaranje atlasa dali i svoje mišljenje o tim podacima koji su prisutni. Isto kao što ona osmica za kose, za što je već bila može biti neka greška ili možda ne neko stavljeno u odluci, ali ostaje na interpretaciji. Zna se često loviti, recimo, kad se prstenove, se zna loviti ptica koja zbilja ima gole trbuhe, tako da postoji mogućnost da se zbilja kroz nekako lovilo. To je istina, da. I da, nisam nešto pametno. Da, ok. Ok, ako nemamo više pitanja,
Može još jedno pitanje, ajde. Može, da kako. Kad si već na statistiku se nekad osvrnuo, pa me to zanima, kako obrađujete te potpune liste, u smislu kako čistite podatke? Čistimo od recimo duplikata. Kako dođete od prvih tih do nečega s čim radite? Jer sigurno, mislim, ja kad bi radio, to bi se bilo krivo. Kako to detektiraš? Dakle, kako mogu pročistiti podatke za koje smatram da nisu dobro validirani, dobro napravljeni? U smislu da ti sad zabilježiš plamence ovdje na parkingu. Dobro, evo, to je recimo prvi slučaj gdje neko zabilježi nešto što tu ne živi. Znači, tu imate sigurno neke metode da preklopite lokaciju sa poznatim večerama, pa ako je predaleko ili tako nešto. Jasno. Ali što ako je neko, jer koliko sam shvatio, znači ako je lista je potpuna, ako se, znači on je zabilježio sve što se tu ima zabilježiti, a ovi koji nisu zabilježeni se smatraju kao neopaženi. Tako je. Ali kako garantiraš da on samo nije ga znao? Pazite u smislu da ti onda imaš nalaz koji ti govori da nečega nema, a moglo bi ga teoretski biti. A neko drugi koji je sposobniji bi to vidio. Treba dati veću težinu ovima koji je vidio više i koji zna, nego ome koji ne zna. I kako to? Općenito se, kad se biom, odnosno ja, vezano za potpune liste, podataka nema dovoljno za bilo kakvu ozbiljnu statističku analizu. Znači tu smo tek u nekakvom prikupljanju. Što se tiče kolega koji se bave zapravo time, koji objavljaju radove vezane za te ogromne količine podataka, recimo u Njemačkoj, Francuskoj i tako dalje, ono što znam da rade je da vrlo često rade i takozvane pseudoliste, gdje oni uzmu nekakav prosjek opažanja vrste i uspoređuju ga sa listama na kojima je nije bilo, ako se ne varam. I onda zaključuju gdje bi od tih lista na kojima ga nije bilo zapravo moglo pseudo biti te vrste, na temelju dužine liste, na temelju prosjeka te vrste na tom nekom danom području i tako dalje. Nisam 100% siguran u način opravdanost korištenja tih pseudolista i pseudoprisutnosti, pretpostavljanja da nešto je tamo samo zato što generalno govoreći je tamo, ali znam da se to radi. Kažem, osobno nisam radio nikakvo čišćenje tih podataka i slično, ali cijeli sustav naturalista ima ugrađeni sustav označavanja problematičnih podataka. Znači, podaci i vrsta koje su rijetke, koje su neobičajne za taj dio godine na tom nekom području ili nešto slično, idu na validaciju. Odnosno, najčešće se može poslati direktno poruka osobi koja je unijela i traži da se opravda kako i zašto i kada je sigurna da osoba da je vidjela tu vrstu i onda se ponovno na temelju toga što osoba odgovorila ili nije odgovorila, taj podatak može označiti kao vjerojatan, malo vjerojatan ili nešto. Tako da sustav to radi unutar svog frameworka i da, to je to što znam za sad. Drago mi je znači da aplikaciju koju koristim poslije mogućnost da budem napadnut. Postoji To mogućnost da ću koristiti. Da, biom admin šalje poruku. Da, kad vidim da me zove, znači sad više ne smijem o vrapcima, vranama govoriti bez pokrića. Ne. Ali kao što si mogao vidjeti, govoriš o vranama u Hrvatskoj, govoriš s poprilično velikim pokrićem, tako da... Pa mogu ti sad par nalaza navesti danas? Super, ali samo ako se dio potpuno listi. Da, ali kažem, nisam preduboko nažalost ulazio u statistiku pročišćavanja tih podataka, ali definitivno ovaj prvi korak je taj areal i zapravo pretpostavka gdje bi to uopće bilo logično da je vrsta nađena, a kasnije se onda može iz tih svih lista ekstrapolirati koje vrste bi još mogle biti prisutne ili čak se može iz sporadičnih podataka, znači samo točkastih podataka, također napraviti nekakve pseudoliste gdje ljudi uzimaju koje vrste su kad prisutne i od toga rade liste. Tako da to su statistički podaci u koje nisam još ulazio jer nažalost nemam dovoljno podataka da bih ih uopće proveo. Skupit ćemo. Pogotovo za vrane, čini mi se. Kad smo kod skupljanja podataka, oprosti, sam treba još jednom napomenuti da je u ovaj vikend, subota i nedjelja, je taj jedan od 4 centralna vikenda u godini, kad pozivamo apsolutno sve vas da izađete u svoje vrtove, u svoje već poznate prostore gdje gledate ptice i slično i ispunite kroz Naturalist aplikaciju čim više potpunih lista da se Matija imaš čim idući tjedan igrati. Tako je.
taman za Krk, svi koji idete na Krku ispunjavajte, vi koji ostajete u Zagrebu na promatranju ptica, ostajete sa mnom i Matijom ispunjavati, svi koji niste iz Zagreba i koji ne idete na Krk doma u svojim mjestima, svakako pozivamo izaći van, subota, nedjelja će napokon biti dosta lijepe, ispunite čim više complete listi kako bi zbilja onda imali nekakvu bazu podataka tih naših ptica oko nas. Tako i zahvala svih 80 i nešto ljudi koji su zadnje 3 mjeseca bilježili i svih, ja bih rekao možda 10-15 ljudi koji bilježe potpuno liste. Da, mi znamo tko su, ali oni znaju tko su, tako da hvala puno i apsolutno preporučite potpuno liste bilo kome za kog mislite da je zainteresiran ili ima kapacitet da ih izradi, podaci su jako zanimljivi i na kraju krajeva jako korisni, dijele se sa svima unutar te mreže, unutar Europe i mogu se koristiti za neke super znanstvene i generalno popularne i zanimljive stvari. Eto. I naravno, ako u bilo kojem trenutku zatreba pomoć oko complete listi, oko korištenja aplikacije i svega, Dominik je tu. A Matija će mu pomoći. Ne, apsolutno. Mislim da su naši mailovi, neki su već upisali što je super, stvarno se nemojte slučajati javiti. Jako, imamo malo ljudi koji unose potpuno liste i jako nam je jako stalo do svakog od njih. Tako da nemojte se libiti javno na mail. Eto. Imam ja pitanjima. Nažalost, zvuk mi se izgubio u nekom trenutku, pa mislim da nisam uspjela sve povatati ni shvatiti dobro. Jel postoji negdje zapisano ovo sve, nekakav članak ili nešto gdje mogu možda malo bolje skužiti kad pročitam? Ili se mogu obratiti Dominiku naknadno? Postoji Matija je prilikom prvog sastanka, znači u prvom mjesecu, napisao jedan dosta interesantan članak i upute kako se sve to zapravo provodi, radi, sve o aplikaciji kaj ti treba, kako krenuti u to što su complete liste, što nisu complete liste, zapravo ima sve na napismenom obliku, kroz, ajmo nekako ga nazvati, Matija vodič za IBP. Tako da, budem ti poslat ću zapravo svima sutra ponovo koji ste bili danas na ovoj prezentaciji, neka se ponovo nađe, ako ste već slušali, gledali, unosili, nikad nije na odmet imati još jednom cijeli taj vodič, tako da onda njega možeš najnormalnije pročitati. Kad ga pročitaš, ako imaš nekakvih nejasnoća, imaš broj, imaš mail, zovi, piši. Super, hvala vam. A i prezentacije su dostupne na YouTube, tako da, mislim, mogu se pogledati ponovno, a i imati par linkova vezanih za potpuno liste. Za Atlas kodove nismo radili nikakav, osim ovoga nismo radili nikakav vodič, ali za korištenje aplikacije i potpuno liste općenito jesmo, tako da to je dostupno online. Ima još kakvih pitanja? Onda vam želimo svima jako ugodan i lijep ptičarski vikend s puno complete listi. Hvala te, Dominić, ja sam dobro htio reći. Reci ti još Hvala vam puno što ste došli, hvala vam puno na pažnji i vidimo se kojom drugom prilikom. Bog, doviđenja. Hvala za pomoć, hvala ekipa. Ja,